Koliko smo saznali, imati naše domaće zaposlenike, bilo je već i puno Varaždinaca i ljudi iz ovog kraja koji su radili u Infobipu, putovali u Zagreb ili na druge destinacije, sad će to moći raditi odavde. Vjerujem da s obzirom na veliku perspektivu i našeg sveučilišta Sjever i FOI-a, dakle, mi imamo preko 7000 studenata u Varaždinu, imamo studente koji studiraju i informatiku i srodne IT-u nekakve studije, tako da vrlo vjerojatno će uspjeti regrutirati kvalitetne kadrove, s obzirom da tvrtka Infobip ima vrlo visoke zahtjeve, da možda i prošire ovaj ured. Želim im evo svu sreću u daljem poslu, s obzirom da su oni, uzmimo, ja mislim da su svjetski lider u application to person servisima, ja vjerujem da će i ovaj varaždinski ured im pružiti da i dalje zadrže tu poziciju u svjetskim razmjerima. Funkcioniranje svake poduzetničkog inkubatora kao što tehnološki park, ono što je bitno je, bitan je ekosustav kojeg čine zapravo između ostalog poduzetnici i početnici, ali i firme koje su zrele, dakle ovakve firme kao što je Infobip. Dakle, zrele firme ovdje čine onaj okosnicu zapravo mentorstva kojeg daju poduzetnicima i početnicima. Dakle, sa Infobipom je Tehnološki park potpisao sporazum o suradnji gdje će predstavnici firme Infobip biti mentori u programima koje Tehnološki park Varaždin provodi. Trenutno, dakle, imamo otvoren poziv za slična, to jest dva takva programa koja se provode u Tehnološkom parku, dakle, to su programi akceleracije namijenjeni za poduzetnike i početnike. Dakle, ideja nam je kroz program akceleracije poduzetnicima i početnicima omogućiti mentorstvo i pomoć im u uspostavljanju njihovog poslovanja. I dakle, sa tim poduzetnicima svakako će između ostalih raditi i mentori iz tvrtke Infobip. Dakle, zadovoljstvo mi je svima zahvaliti na dolasku i još jednom, dakle, pozivam sve da prođete malo kroz Tehnopark, vidite kako to cijeli ekosustav izgleda, koliko ima ureda, koliko ima tu firmi. Dakle, trenutno imamo preko 70 firmi u Tehnološkom parku, preko 200 ljudi koje obitava ovdje u ovim prostorima i sadržaje koje ćemo nuditi u buduće su, dakle, osim edukacije za poduzetnike, početnike, tu su i edukacije koje ćemo davati za game development i game design i to je to. Evo, danas sam tu, imam čast i privilegiju nekako pozdraviti vas sviju, pozdraviti predstavnike medija i naravno predstavnike javne službi i naravno naše zaposlenike u novom uredu u Varaždinu. Evo, čisto da napomenem, nama je ovo sedmi ured u Hrvatskoj. Naravno, urede imamo u 80 zemalja svijeta i poslovanje u preko 180 zemalja svijeta sa 3500 zaposlenika. Međutim, Hrvatska je baza. Tu smo iz razloga svih koji su naveli i gradonačelnik i voditelj Tehnološkog parka. Nadamo se, evo, da ovo je još jedan početak suradnje. Mi smo tamo gdje možemo stvoriti novu vrijednost. Tu novu vrijednost radimo kroz razne utjecaje i kroz ideaciju i kroz zapošljavanje i kroz suradnju sa fakultetima. Odnedavno, evo, čak u Infobipu imamo i novi cjelokupni department koji se bavi researchom i istraživanjem i partnerstvom sa akademskim institucijama i industrijskim partnerima. To je jedan od razloga zbog kojeg smo i tu. Nadam se da će ovo je samo jedan simbol, mi smo već neko vrijeme tu i nadam se da ćemo i u budućnosti taj potencijal suradnje razviti još jednom širem smislu. Da, kako je Damir naveo, prije smo i mi putovali za Zagreb, sada nam je drago da imamo ovaj lokalni prezenc u samom Varaždinu. Za sada u samom Varaždinu imamo 15 zaposlenika koji će ili privremeno ili temporirati ili stalno raditi u samom uredu. Ured je mješovitog tipa, iako pretežito imamo inženjering u samom uredu. Što se tiče samih zaposlenika, na kakvim područjima rada oni rade, radi se o komunikacijskoj platformi i zapravo radimo u sklopu cijele platforme i na infrastrukturi. Imamo isto tako nekakve specijalističke uloge poput security-a, site reliability-a, date,
to su nam zapravo nekakvi, nekakva područja interese gdje trenutno funkcioniramo kao ured. Naravno, jako se veselimo suradnje sa Tehnološkim parkom, veselimo se suradnje sa FOJ-em i Sveučilištem Sjever, zato što je i nekakva velika želja nam je da radimo i na internshipu, da privučemo mlade nade, da im pomognemo isto tako u njihovom budućem razvoju i na tržištu rada.